Dom za starije i nemoćne osobe, bolnička zgrada odjela psihijatrije, industrijsko-obrtnička škola samo su dio najvećeg do sada paketa koji županija kandidira za energetsku obnovu. Išli smo na obnovu zdravstvenih ustanova, znači zgrada u zdravstvenom sektoru i zgrada u obrazovnom sektoru. Dakle, što se tiče zdravstvenog sektora, išli smo na obnovu, cilj nam je obnoviti, znači kompletno obnoviti apsolutno sve zgrade i u sklopu opće bolnice u Slavonskom Brodu i u sklopu opće bolnice u Novoj Gradiški. Tako je u projekt energetske obnove predložena upravna zgrada Brodske bolnice, zgrada infektologije, kirurgije, patologije te neurologije i psihijatrije u Novoj Gradiški, stara i nova bolnička zgrada. To će biti zaista jedna velika i lijepa priča za puno budućih generacija koje dolaze. Preko 60 milijuna kuna su obje bolnice kako bi se energetski obnovile, dakle i ovojnice i strojarski dio, dakle nekakve nove tehnologije će se, mijenjat će se kotlovnice, ugrađivati solari. Dobra vijest i za dom za starije i nemoćne osobe. Predložena je obnova vrijedna 14 milijuna kuna, od toga će bespovratni dio sredstava iznositi više od 8,5 milijuna. Na popisu objekata iz zdravstva tu je još dom zdravlja u Novoj Gradiški te zdravstveni objekt u Okučanima. Na popisu energetskih obnova škola su 4 srednje te Novogradiška osnovna škola Ljudevita Gaja. U energetskom obnovom u jednu ruku štedimo novac, u ovom slučaju štedimo javni novac kojeg možemo iskoristiti u druge svrhe. Ali isto tako i djelujemo zapravo pozitivno na okoliš, dolazi do smanjenja štetnih plinova, tako da evo, višestruka je korist. Bespovratna sredstva za samu energetsku obnovu su po projektu iznose, znači po 60%, zavisi od ostalih troškova, ali uglavnom bespovratna sredstva se kreću na neke 60%. U natječaju koji je 4. rujna otvorilo Ministarstvo graditeljstva bila je ključna dobra priprema i to iz još jednog razloga. Izdašne potpore za energetsku obnovu zgrada javnog sektora izazvala je toliki interes da su sva raspoloživa sredstva potrošena u svega dan i pol. Središnji portal preko kojega se prijavljuju elektronski prijave koncipiran je tako da automatski detektira prijavljene projekte, zatraženi iznos bespovratnih sredstava. Čim se on približi na 200%, natječaj se zatvara. No priprema velikih projekata u Županijskom centru za razvoj zato je trajala mjesecima. Mi smo unaprijed najavljivali taj natječaj, komunicirali smo i sa općinama, te smo sa nekoliko općina također sudjelovali, pružili tehničku pomoć u pripremi njihovih projekata da se na vrijeme pripremi dokumentacija. Ovaj smo mi pripremali preko ljeta i evo s ponosom možemo reći da smo uspjeli sve projekte županijske prijaviti. Ukupna vrijednost svih projekata koje smo prijavili na ovaj natječaj je nešto više od 107 milijuna kuna, a iznos bespovratnih sredstava koje bi trebali dobiti kroz ove projekte iz EU fondova je isto tako nešto više od 65 milijuna. A kada se toj brojci doda i 5 projekata koje je CTR odradio za općine, iznos kandidiranih projekata prelazi 111 milijuna kuna. Pa sad u ovom trenutku je to sve u fazi evaluacije, naravno, dok smo samo zaprimili informaciju da su svi projekti prošli prvi krug i sad su u drugom krugu, što znači da provjeru natječajne dokumentacije i naravno nadamo se da će svi naši projekti proći. U tom imamo iskustva i pozitivno su nam svi ocjenjeni prošli projekti, tako da se nadamo za ove projekte da će svi imati prolazeć ocjenu. A to će značiti obnovljene bolničke odjele, energetski učinkovitije škole, manje račune i veće uštede za županijski proračun, jer za sve to stiže više od 67 milijuna i 800 tisuća kuna bespovratnih sredstava.